Maline, banane i datulje glavni su sastojci ovog ukusnog, no iznimno zdravog smutija. Maline čuvaju zdravlje mozga i živčanog sustava, a zaustavljaju i slabljenje memorije. Sve su to mogli naučiti posjetitelji Eko trga na Osječkoj glavnoj tržnici. Malina je jedna proljetna namirnica koja voćka, koja je bogata antioksidancima, sadrži vitamina C. U 100 grama maline vam je negdje oko 44% od dnevne potrebe količina za vitaminom C. Za žensku populaciju utječe na vitkost i na zdravlje. Utječe na sniženje temperature. Liječnici redovito preporučuju malinu oboljelim od karcinoma, a ovo slatko voće svi bi trebali češće uvrstiti u prehranu. Koristi se ekstrakt maline u kozmetičkoj industriji, znači jedna voćka koja je široko namirnica, rasprostranjena, s tim da osim za one domaćice, one znaju da ta malina se može koristiti u kolačima, voćni smutijima, sladoledima. Obzirom vrijeme svježih malina tek treba doći, onda se možete poslužiti i zamrznutim plodovima jer ne gube svoje nutritivne vrijednosti. Malina vam ne gubi ta svojstva zato što ona neposredno nakon berbe vam se u vrlo kratkom roku distribuira u te hladnjače, zamrzne centre gdje se ona zamrzava i praktički ona ostaje u istom stanju kao svježa malina koju kupite na tržnici. Braniteljska zadruga Osijek odnedavno je obogatila svoj asortiman smrznutim voćem i povrćem koje može biti idealna zamjena dok ne stigne sezona svježih plodova. Mi u ponudi imamo i šumsko voće, i borovnicu, i smrznutu jagodu, smrznutu višnju, našu hrvatsku. Od povrća vam je tu mrkva, grašak, mahune, žute, zelene, znači sve osnovne namirnice, brokula, cvjetača, sve one namirnice koje mi svakodnevno koristimo našem životu. Za sve sladokusce malina može biti glavni sastojak ukusnih kuglica, kolača, a dodate li malinama i sirovu čokoladu, dobit ćete iznimno ukusnu i zdravu poslasticu.